Lutke raznih materijala krase pozornice diljem svijeta, a 21. ožujka od 2003. obilježava se Svjetski dan lutkarstva. Poruka ovogodišnjeg Svjetskog dana lutkarstva je neka bude svjetlo. Let there be light, obzirom da je UNIMA naša krovna organizacija, svjetska organizacija i okuplja kazališta i naše zemlje, ali i diljem svijeta. Neki žive evo u veselijim uvjetima, neki žive nažalost u težim uvjetima, pa je onda tako ove godine sukladno i poruka neka bude svjetlo. Lutkarstvo sadrži niz elemenata zbog kojeg je ono zaista posebno. Lutkarstvo je jedan medij kroz koji možete kao mali čovjek biti div, kao div možete biti patuljak, znači kao mlada osoba možete glumiti starca bez šminke, bez ičega, ali preko lutke. Svaka lutka je različita i svaka ima drugačiju osobnost što ju čini posebnom, kaže nam poznati riječki glumac koji je već više od 30 godina zaljubljen u lutke. Ne postoje dvije identične lutke. Lutke se izrađuju ručno, znači postoji majstor koji to izrađuje, u našem slučaju je ovdje naša Luči. Dobijete lutku, krenete s njom raditi, svaka je teška. Neka malo manje, neka malo više. Imamo predstavu koje se mogu pripremiti, ja bih osobno tako rekla, možda i u mjesec dana. Iako kad kažem mjesec dana, to nikad nije samo mjesec. Tome prethodi pisanje teksta, tome prethodi rad na dramatizaciji i dramaturgiji. Gradsko kazalište Lutaka Rijeka uključilo se u humanitarnu akciju kojom na kreativan način žele pomoći onima kojima je to najpotrebnije. Na stranici UNIME ponudio je svatko svoju predstavu. Mi smo konkretno ponudili našu nagrađivanu predstavu Vanda Lavanda. Kolege su ponudile neke svoje uspješnice. Publika klikom na predstavu koju želi gledati zapravo donira 5 eura koje se kasnije, kada se u kumulativi normalno svi ti novčići, odnosno euri zbroje, idu za pomoć djeci i lutkarima iz ratom napaćenih zemalja. Glumac Zlatko Vicić smatra kako smo svi zapravo lutkari u duši. Mogu reći da se svi okušavamo u ovom poslu. Od najranijeg djetinjstva svi smo lutkari, svi smo animatori. S prvom kockicom, prvom lutkicom animiramo nešto. Prvi put je Svjetski dan lutkarstva obilježen u New Deliju, a pokrenula ga je Svjetska udruga lutkara UNIMA, koja je ujedno i najstarija međunarodna kazališna organizacija.